nije dobro. Moj ne smeta. Ne smeta. Ne smeta kad si ti gluh, ali meni smeta. Opa, super ti je. E sad. Samo da vam predložim jedne naočale koje bi bile savršene za ovaj outfit. E, ako mogu kroz njih što god vidjeti, bit će odlično. Tu možeš nanijeti taj dio. I sada ja to ovako, šk, sve i to je uvijek. Može, ako stojiš iza toga. Ne, ispred sjedim. Ali je činjenica da nije tako jednostavno se snalaziti u ono što nije dobro označeno.